Kripto mjenjačnice nas lažu. Ovaj puta sam siguran ne 99, ne 98, nego 100%. Ostanite sa mnom do kraja. Mislim da ovo nije u redu što rade i mislim da su i oni dio ove priče gdje žele rušiti cijenu Bitcoinu još dolje da bi se i oni dokopali velikih količina koje će kasnije naravno po još većim cijenama u nekom novom bull runu moći prodavati. I mislim da nije u redu ovo što rade kripto zajednici koja je osuđena da radi sa svim tim mjenjačnicama i mislim da što više ljudi budu osviješteni u kripto svijetu da će sve više koristiti decentralizirane mjenjačnice i tražiti alternativne načine za kupovinu, prodaju kriptovaluta, jer ovo što sada rade kripto mjenjačnice mislim da je zabijanje noža u leđa ljudima od kojih žive. Mislim da lažu, siguran sam da lažu i pogledajte zašto. Ovo su samo neke koje su nabrojane, cijeli dan, već 24 sata traju vijesti o svim svjetskim mjenjačnicama koje otpuštaju radnike. Jedan crypto.com ide na 5%, Coinbase 18%, Robinhood 9%, Gemini 10%. Stvara se jedna opća panika, jedna opća histerija da se kripto tržište doslovno raspada i oni sa ovakvim vijestima još više guraju strah, paniku, nervozu, još više tjeraju ljude da se još više boje, da još više prodaju i da cijenu Bitcoinu ruše. I ovaj sad podatak ovdje možda će biti dovoljno da vidite njih, da vam sve bude jasno. Da li je ovo jedna velika manipulacija u kojoj su uključene i mjenjačnice. Hvala vam lijepo ako pratite, samo da vam kažem, ako ste možda novi, slobodno se dolje pretplatite na ovaj kanal. Svakodnevno nova videa iz tema kripto svijeta, svakodnevno rastemo i ako želite podržati jedan jedini like ljudi, puno će mi pomoći. A sada idemo vidjeti zašto mislim da crypto.com mulja. Podatak s kojim krećemo je broj zaposlenika koji rade za crypto.com. Ova mjenjačnica ima 4000 zaposlenika. Drugi podatak je taj da su rezali za 5% radnu snagu. 5% od 4200 ljudi. Recimo da je prosječna plaća $3000 na crypto.com, oni će s ovim potezom uštedjeti $600,000 mjesečno. Znate li koliko je crypto.com platio jedan jedini oglas sa Matt Damonom? $65 milijuna. Znate li koliko je crypto.com platio promjenu arene u Americi da se zove crypto.com arena? $700 milijuna. Znate koliko je FTX dao recimo za reklamu 30 sekundi na televiziji u Americi? $7 milijuna. Coinbase, $14 milijuna su dali samo za jednu reklamu 30 sekundi. Isti taj Coinbase koji je prije mjesec i pol dana najavljivao da zapošljava nekoliko stotina ljudi, sada ovdje kaže 18% će rezati radnu snagu jer nastupila je neka velika kriza i ko zna što možemo očekivati. Ma čekajte malo, koji k? Crypto.com, dao si tamo $700 milijuna. Ovdje nam sad glumiš glumu da ti je puno, $600,000 dati za 200 radnika i sad režeš radnu snagu. Uništavaš sebe, uništavaš svoj razvoj, uništavaš svoje timove, uništavaš svoje odjele, uništavaš ljude koji su zaduženi za stvaranje svega toga. Pa zar nije logično ako ti pizzerija loše radi? Pa nećeš dati otkaz pizzajolu, nećeš potjerat konobare, onda ćeš uložiti u marketing. Jedan Coinbase je doveo za šeficu marketinga ženu koja je 15 godina bila glavna za marketing u Facebooku. Znači oni su oteli Facebooku najjaču osobu za marketing. Ulažu stotine miliona dolara. Da li je ovo zamotana priča za široke mase koji trebaju povjerovati da će sve kleknuti i još više prodavati? Nije mi logično i ne drži mi vodu priča da kompanije koje vrte milijarde dolara, koji samo u ovakve banalne stvari stavljaju stotine miliona dolara, od Formule 1 do svih živih sportova, nebitno, znači potrošili su milijarde na oglašavanje i sad svi odjednom kolektivno objavljuju režu radnu snagu. Ne znam za vas, ja im ne vjerujem nikad. A vi se ljudi pretplatite ako još niste na kanal, dajte taj jedan like i pogledajte još videa, a mi se vidimo uskoro.